Vježbajmo doma. Držite propisani razmak, izbjegavajte socijalni kontakt. Slušajte preporuke liječnika. Perite svoje ruke temeljito i redovito. Pazimo na zdravu prehranu. Budite pozitivnog raspoloženja i ostanite doma. Ovo je za mojih leđa, nije preporuka nacionalnog stožera. Poštujmo odluke i nemojmo se grupirati. Čuvajte svoje, a i tuđe zdravlje. Čuvaj sebe i druge. Ostani doma. Vježbajmo doma. Thank you.
Ostanite pozitivnog raspoloženja i vježbajte doma.